Jesmo li pronašli novi dijamant? To je pitanje dana. Pronašli smo projekt koji još nije izašao na kripto Wow. Međutim, kripto istraga noćas nekoliko sati objavljena, čisto podsjetnik ako niste, stavit ću vam link u opisu ovog videa ili u pinani komentar na vrh pa da pogledate. Pitali ste me sto puta do sada zašto ne kopaš po Real World Asset RVA tokenima, zašto ne pratiš DEPIM projekte, zašto ovo, zašto ono, rekao sam ljudi neću silit, nije sektor koji me zanima, međutim ako se dogodi taj klik, ako mi naleti neki projekt koji će me dobiti na prvu. Ako mi naleti nešto, e onda ću se baciti na to kao na one projekte koje smo najjače ikada ovdje otkrivali, kad smo u dušu ulazili i koji su najčešće razvaljivali. Evo sad upravo jedan takav. Noćas nekoliko sati kripto istraga. Već radim drugu istragu koliko toga ima. Znači već tipkam sljedeću na tu temu. Nema ga na niti jednoj mjenjašnici. Nećete ga pronaći na CoinGecku, nećete ga pronaći na CoinMarketCapu, nećete ga pronaći gotovo nigdje. Niko u svijetu još ne zna za njega, ali vjerujte mi, uskoro će mnogi saznat. Zašto sad snimam ovaj video? Da vas podsjetim, da vas podsjetim da pogledate, da si ne, ne kažete ovo ću gledati za 3, 4, 5 dana, nego da krenete i vi kopat koji ima volje da krenete kopat već sada. I onda tamo u komentarima da i vi pišete svoja saznanja, svoje istrage, šta ste vi iskopali, jer ipak da budemo zajedno ovome, da ne bude samo jure kopa, a vi svi čitate i gledate. Tako da ovaj, za dobro jutro svima vama nedjelja 10.40, ja sam noćas i za 4 zaspao, međutim već jutro sam se opet bacio na posao nakon par sati spavanja u uz kavicu iskoristite nedjelju možete i vi malo kopati od kut krenut link je ispod u opisu videa ili u zakačenom komentaru dobrodošli u novu kripto Istragu.